vatra na području Tomislavgrada ušla u naselja. Požari i dalje divljaju širom svijeta. Toplotni val pustoši zemlju. Oštre reakcije i destabilizacija odnosa sa Hrvatskom zbog zahtjeva tužilaštva Bosne i Hercegovine od Hrvatske da procesuira ratne komandante iz operacije Bljesak. U Italiji protesti zbog odluke o zelenim propusnicama. Dobar večer, gledate Treći dnevnik. Već drugi dan vatrena stihija hara na području općine Tomislavgrad. Poslije podne požar se proširio jer je vatra ušla u naselja. Vatrogasaca ima dovoljno, ali nedostaje opreme za gašenje požara. Dva kanadera iz protivpožarnih snaga Hrvatske učestvuju u gašenju požara na području kod Buškog Blata u blizini Tomislavgrada. U pojedinim dijelovima zaselaka i kuća došlo do evakuacije jer požar je doslovno išao brzinom preko 15 km na sat. Bilo je kuća gdje su ljudi još spavale, ali evo, hvala Bogu, nije bilo ljudskih žrtava. Mi smo tamo gasili najprije one susjede, pa smo dok smo tamo gasili, vatra je već došla do kuće. I onda smo to uspjeli s pomoć vatrogasaca i ostali ljudi riješiti. Apokaliptični snimci požara širom Europe i dalje obilaze svijet. U Grčkoj, Turskoj, Albaniji, Sjevernoj Makedoniji i Rusiji bjesne šumski požari. Najgore i dalje u Grčkoj, gdje su do sada smrtno stradale dvije osobe. U poslijepodnevnim satima se srušio avion Kanader koji je učestvovao u gašenju šumskog požara na otoku Zakynthos. Pilot je preživio nesreću i ima lakše tjelesne povrede. I u Rusiji najveći požar je u posljednjih 100 godina. U Sibiru se vatra približava i nalazištima nafte u selu Sangar. Na jugu Turske vatrogasci kontroliraju oko 200 požara, ali i dalje je aktivno 12 žarišta na obali Sredozemnog i Egejskog mora. Kada je riječ o Grčkoj, ambasada je otvorila brojeve za pozive BH građanima koje ste mogli i možete pročitati na ekranu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine na čelu sa Gordanom Tadić od Hrvatske zahtjeva procesuiranje ratnih komandanata iz operacije Bljesak. Po kojem osnovu i zbog kojih dijela javnosti nije poznato, potez državne tužiteljke dodatno je destabilizirao odnose sa susjedima i izazvao oštre reakcije. Nekoliko dana nakon što je predsjednik Hrvatske Zoran Milanović poručio da je riječ o nedokazanim djelima te da će Hrvatska zaštititi svoje ratne komandante, tužilaštvo Bosne i Hercegovine poslalo je Hrvatskoj međunarodnu zamolnicu za procesuiranje 14 generala Hrvatske vojske, sumnjičijih se za navodno počinjenje ratnih zločina tokom akcije Bljesak 1995. godine. Ministarstvo pravosuđa uprave će ovih dana proslijediti predmete državnom odvjetništvu i kao što je do sada bilo, državno odvjetništvo će u neovisnom istražnom postupku odlučiti što će s tim predmetima. Generali Hrvatske vojske koji su na popisu tužilaštva Bosne i Hercegovine su u čudu te ocjenjuju da je riječ o političkim motivima. Čuo sam da se radi u Bljesku, ali nemam pojma stvarno gdje bi tu bilo ratni zločin. Znači, mi nismo u Bljesku prelazili granicu Hrvatske države. Oni se upuštaju ono u što ne bi trebali. Mi smo njima puno pomogli kad je najviše trebalo, i trebali biti zahvalni za sve ono što je Hrvatska vojska pomogla susjednoj državi Bosni i Hercegovini. Ovo sve drugo je tako rekla, kazala. Po meni je to čak i politički motivirano s obzirom na nekakvu inicijativu Hrvatske da malo pomogne Hrvatima u Bosni i Hercegovini, pa i oko Pelješkog mosta su se zavrtili. Na tome malo su lopticu prebacili na naš teren, jer ja znam za te obdvice, one su već, ja mislim da su 15 godina stare. Zašto baš sada? Na zahtjev tužilaštva BiH reagirao je i hrvatski državni vrh. To je vrsta sabotaže, dakle to je trovanje odnosa između dvije država. Prošlo je 6 godina od kad sam zadnji put o tome govorio kao predsjednik hrvatske vlade, sad ću morat opet. Napomenuo je Milanović da je zaključak o nesaradnji u postupku protiv hrvatskih vojnih komandanata donesen prije 6 godina još na snazi. Hrvatski premijer je kazao da su u Hrvatskoj već neko vrijeme upoznati o zahtjevu tužilaštva naše zemlje. Ja ne mogu u ovom trenutku prejudicirati što će državno odvjetništvo učiniti, ali ono što svakako može u substantivnom smislu u konačnici odbaciti to i na taj način riješiti problem. Akcije Bljesak i Oluja su, ističe Plenković, bile oslobodilačke operacije koje su, kazao je, Hrvatskoj ponovo donijele integritet državne teritorije. Poručuje da nikakvi pravni procesi neće dovesti u pitanje oslobodilački karakter spomenutih akcija. I dok čekamo zvanični stav tužilaštva Bosne i Hercegovine, po kojem osnovu zahtijevaju proces protiv hrvatskih generala koji su rukovodili operacijom Bljesak
bilježimo i reakcije iz BiH. Iz HNS-a poručuju da je potez glavne tužiteljice Gordane Tadić sramotan, navodeći da je to pokazatelj ko upravlja pojedinim institucijama u BiH. Direktor Memorialnog centra Potočari Emir Suljagić također ne razumije po kojem osnovu se tužilaštvo bavi ovim predmetom, dok su u našoj zemlji brojni procesi za ratne zločine na čekanju. Imajući u vidu trenutnu političku situaciju, podjele i blokade u zemlji, obilježavajući 96. godišnjicu rođenja prvog predsjednika međunarodno priznate Bosne i Hercegovine, predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović podsjetio je za kakvu se Bosnu i Hercegovinu zalagao Alija Izetbegović. Ona njegova definicija da Bosna i Hercegovina nije samo parče zemlje na Balkanu, nego da je to ideja da različiti ljudi, različite vjere, različite nacije, kulture mogu da žive zajedno, je istinita. Te nas nije niko tjerao prije 200, 300, 400 godina da tu pravimo bogomolje pomažući jednim drugima koji se oslanjaju faktički jedna na drugu. To smo mi. Alija Izetbegović se borio za poziciju Bošnjaka na taj način, da živi u miru sa svojim komšijama. U našoj zemlji u posljednja 24 sata registrirano je 56 novozaraženih koronavirusom, a testirana je 1671 osoba. Nije bilo preminulih. U Federaciji je prijavljeno 46, a u Republici Srpskoj 10 novooboljelih. Francuzi su i ovog vikenda protestirali na ulicama gradova zbog nametnute obaveze da posjeduju zelenu propusnicu, odnosno COVID certifikat, kako bi mogli ući u zatvorene javne objekte. Osim njih, i građani Italije su izašli na ulice nakon što je zelena propusnica u toj zemlji puštena u upotrebu 6. augusta. Mnogi od njih smatraju da je ovo što se dešava jedna vrsta diktature i zahtijevaju pravo na izbor kada se radi o vlastitom zdravlju. U Italiji je naloženo i da od 1. septembra svi zaposleni u obrazovanju moraju imati propusnicu kao i svi studenti i učenici stariji od 18 godina. Oni mlađi će se vratiti u klupe uz obavezno nošenje maske. Večeras je zalaskom sunca nastupila 1443. hidžretska godina, a prvi dan nove godine muslimanskog kalendara, odnosno prvi Muharem, pada na 9. august. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini svim muslimanima u našoj zemlji i svijetu uputio je najiskrenije čestitke. U Tokiju su svečano zatvorene 32. ljetne olimpijske igre. Igre bez presedana održane su bez prisustva publike i uz izuzetno stroge epidemiološke mjere. Zastavu Bosne i Hercegovine na zatvaranju olimpijade nosio je Amel Tuka. Naš atletičar Tuka i tekvandoista Nedžad Pusić postigli su najvrednije rezultate, osvojivši 6. odnosno 5. mjesto. Najuspješnija nacija na igrama su sportisti Sjedinjenih Američkih Država sa ukupno 113 medalja, od toga 39 zlatnih. Sportisti iz 86 zemalja osvajali su medalje, nažalost ne i sportisti Bosne i Hercegovine. Naredne 33. ljetne olimpijske igre biće održane za 3 godine u Parizu. Narandžasti meteoalarm upaljen je za područje Višegrada, Foče, Trebinja, Mostara, Sarajeva i Tuzle zbog najavljene izuzetno visoke dnevne temperature zraka. Sutra u Bosni u Hercegovini pretežno sunčano vrijeme, u Bosni umjereno oblačno. Poslije podne lokalni pljuskovi sa grmljavinom na istoku, sjeveroistoku i centralnim područjima Bosne. Jutarnja temperatura od 14 do 18 na jugu do 22, a dnevna od 30 do 35 na jugu zemlje do 38 stepeni. Gledali ste Dnevnik, laka vam noć.